Vaše novo vozilo opremljeno je besplatnom uslugom poziva u slučaju nužde. Pritiskom na tipku poziva se broj 112 koji vas povezuje s Europskim centrom za pozive u nuždi. U slučaju teške nezgode usluga se automatski pokreće i kontaktira s pozivnim centrom radi pružanja pomoći. Komanda ove usluge nalazi se na krovu malo ispred vašeg retrovizora. Kako to funkcionira? Usluga se uključuje pri pokretanju vozila. Ovo zeleno svjetlo označava da je mreža dostupna. Ako se uslijed teške nezgode aktiviraju sigurnosne značajke kao što su zračni jasuci, poziv u slučaju nužde upućuje se automatski, bez vašeg djelovanja. Svjetlo upozorenja pored tipke uključuje se kako bi se pokazalo da je poziv upućen automatski. Ako ste svjedočili nezgodi ili ste sudjelovali u manjoj nezgodi koju senzori vašeg vozila nisu otkrili, poziv u slučaju nužde možete uputiti ručno. Dok je vozilo zaustavljeno, tipku držite pritisnutom 3 sekunde. Ako tipku niste dovoljno dugo držali pritisnutom na instrumentnoj ploči, pojavljuje se ova poruka. Kad je poziv u slučaju nužde upućen, svjetlo na tipki treperi i na instrumentnoj ploči se pojavljuje poruka. Upravo je upućen poziv na broj 112, broj za hitne službe koji se upotrebljava u cijeloj Europskoj uniji. Informacije koje uključuju mjesto i vrijeme nezgode istovremeno se prenose pozivnom centru. Zatim ćete biti povezani s hitnom službom koja se nalazi najbliže mjestu nezgode. Ako tako ne ugrožavate svoju sigurnost, ostanite u vozilu da biste uputili poziv. Operater će vam biti na raspolaganju za slanje odgovarajuće hitne službe. Imajte na umu da ako slučajno pritisnete tipku za poziv u slučaju nužde, poziv možete otkazati tako da tipku ponovno pritisnete i držite je pritisnutom, osim ako operater već nije odgovorio na poziv. Ako se nalazite u području bez prijema mrežnog signala, ovo je kontrolno svjetlo isključeno. Za upućivanje poziva trebate prvo pronaći područje u kojem se sustav može povezati s mrežom. Imajte na umu da je ovaj sustav pogonjen namjenskom baterijom životnog vijeka od oko 4 godine. Ako jedno od kontrolnih svjetala svijetli u crvenoj boji duže od 30 minuta, čim prije se obratite Renaultovom predstavniku radi istraživanja mogućeg kvara. Tako se upotrebljava usluga poziva u slučaju nužde, osmišljena kako bi vam pomogla u slučaju nezgode. Želimo vam ugodnu vožnju.